Poštovani potpredsjedniče Sabora, na samom početku treba postaviti pitanje čemu služi proračun jedne zemlje. Dakle, kad govorimo o proračunu ili o rebalansu, on je prije svega ogledalo rada svake vlade i trebao bi predstavljati nekakav plan za budućnost i razvoj i odgovoriti na ključno pitanje, kako da građani u našoj zemlji iz godine u godinu žive bolje. Nakon 6 godina ove vlade postavlja se pitanje žive li ljudi u Hrvatskoj bolje nakon 6 godina ove vlade. Barem oni koji su ostali u Hrvatskoj, jer od zadnjeg popisa 400.000 ljudi manjka u našoj zemlji, koji su iselili iz razno raznih razloga, korupcije, nepotizma, nemogućnosti pronalaska adekvatnog posla, dovoljnog dohotka za život, da ne kažem gubitka povjerenja u institucije. Dakle, osim što nas je bitno manje, Hrvatska je i sve starija, ima sve manje zaposlenih, a istovremeno, to pokazuju podaci, u zadnje 2 godine živimo sve teže, iz godine u godinu. Tako i ova inflacijska godina uzima svoj danak. Kad se gleda BDP po glavi stanovnika, gospođo Burić, onda se može vidjeti da su iza nas samo Bugarska i Rumunjska. To znači da je Hrvatska na začelju EU po životnom standardu. Na začelju. Stvari se tu nisu pomakle. Iz toga je nezahvalno uopće danas i novom ministru nešto posebno predbacivati iz razloga što je on zapravo uzeo jedan vrući krumpir od bivšeg ministra koji je netragom nestao po principu Ive Sanadera, hvala vam za suradnje i doviđenja prije nekoliko mjeseci, i u biti je bio mali manevarski prostor da se nešto konkretnije i bitnije promijeni u smjeru fiskalne politike. Ali ovaj rebalans koji je danas došao na klupe zastupnika do kojem danas raspravljamo zapravo pokazuje da tu nema nikakvog ni ozbiljnog plana ni vizije gospodarskog oporavka zemlje. Osim što će se Hrvatska više zadužiti, više potrošiti, a istovremeno manje iskoristiti iz fondova EU. Ovaj rebalans je zapravo ujedno i priznanje pogoršanja financijskog krvotoka Republike Hrvatske. Financijske slike naše zemlje, državnog proračuna, iako je država od samog PDV-a na osnovu poreza i drugih poreza, ne samo PDV-a, ubrala 4,5 milijarde kuna više prihoda, samo u ovoj godini država se zadužila, već sad vjerujem, za preko 20 milijardi, ja raspoložen podacima za travanj kada je to bilo negdje na 18 milijardi nominalnog zaduženja. Iako se govori o tome da se udio zaduženja smanjuju u BDP-u, ključno je to da zaduženje države konstantno raste. S druge strane, manje ćemo samo u ovoj godini izvući 5,5 milijarde iz državnog proračuna, iz europskog proračuna, što govori u prilog tezi, dakle, da je novca za investicije u ovoj godini manje. I dolazimo do ključnog zaključka da će država zapravo bez obzira na to potrošiti 13 milijardi kuna više i zato se ovaj proračun i radi, to jest rebalans proračuna. Ono što treba reći je da po projekcijama Hrvatske narodne banke ove godine ćemo ostvariti nekakav tako solidan gospodarski rast koji će biti, nažalost, u potpunosti pojeden galopirajućom inflacijom. Ako se pogledaju podaci Državnog zavoda za statistiku, kojeg su mnoge kolege ovdje osporile kao da navlače i namještaju podatke, ja ne ulazim u to da li oni nešto navlače, namještaju, da li varaju. Dakle, po tim podacima Državnog zavoda za statistiku, inflacija je u odnosu na srpanj prošle godine negdje na razini 12,3%, što pokazuje da je zapravo realni rast plaća, također po njihovim podacima, istovremeno pad od preko 4%. Dakle, u Hrvatskoj su realne plaće, plaće s kojima možete nešto kupiti, kupovna moć za plaću, pale 4% u odnosu na prošlu godinu. I to je ono što je poražavajuće. Iako se radi usklađivanje mirovina i sa inflacijom i sa ostalim troškovima, činjenica je isto tako da su i mirovine pale za nekoliko postotnih poena i to je nešto zbog čega životni standard u Hrvatskoj pada. I sad zamislite kako žive naši ljudi. Pola ljudi u Hrvatskoj radi za plaću, dakle medijan je na otprilike na 6290 kuna. Pola ljudi radi za plaću koja je manja od 6290 kuna. 800 tisuća ljudi živi ispod statističke granice siromaštva. Pola i više od pola, znači 560, 600 tisuća tog broja su umirovljenici. S druge strane, imamo broj blokiranih koji je na rekordnim razinama od otprilike 250 tisuća ljudi. Ljudi, nažalost, u trgovinama
To ste mogli primijetiti u svojim sredinama, sa kovanicama kupuju kruh, mlijeko, jogurt, često 2-3 artikla zato jer ne mogu više platiti. I globalno, ono što se događa je da se u Hrvatskoj, nažalost, urušava životni standard. I urušava se izrazito u odnosu na prošlu godinu, ne samo zbog povećanja režija, ne samo zbog povećanja struje, vode, komunalnih usluga, potresa na globalnom tržištu, nego i zbog povećanja cijena, jer potrošačka košarica u odnosu na prošlu godinu je narasla za 20%. Dakle, osnovnih životnih namirnica. Ljudi koji imaju male prihode, male mirovine, koji jedva krpaju kraj s krajem, koji imaju crkavice, pa oni ne mogu na ništa drugo potrošiti osim na hranu i na režije. A to je ono što je u Hrvatskoj zapravo najviše poskupilo. I to je suštinski problem naše zemlje. Ljudi žive sve teže, urušavanje životnog standarda. I sad dolazimo do toga hoće li se ta situacija promijeniti ulaskom u euro, odnosno hoće li ulazak u euro dodatno utjecati na poskupljenje roba, usluga i svega već. To ne znamo. To niko ne može precizno tvrditi. Tko god da je to govorio ili da hoće ili da neće, jednostavno nema nikakav uvid u to. Ali ono što možemo očekivati iz povijesti kako su tome pristupile neke druge europske države kad su uvodile euro je da će se dogoditi taj određeni udar na građane. S tim da ja želim ovdje naglasiti, mi u Klubu socijaldemokrata ne samo da nismo nikakvi euroskeptici, mi dapače podržavamo ulazak Hrvatske u euro, zato jer ulazak Hrvatske u euro rješava nas nekoliko bitnih problema. Prvo, troška od 1,2 milijarde konverzijskog koji su sad uzimale banke i mjenjačnice. Taj novac će ipak ostati u rukama građana i poduzeća. S treće strane, imat ćemo pristup europskom stabilizacijskom mehanizmu, dakle monetarnom, koji je težak preko 500 milijardi kuna, koji jednostavno u vrijeme krize može služiti kao stabilizator, a kriza očito dolazi, jer se krvna slika državnih financija, to pokazuje ovaj rebalans, pogoršava. I treća stvar je da se smanjuje sistemski rizik, dakle zemlje, budući da nemamo više taj konverzijski rizik, što je zapravo blagotvorno djelovalo i na rast kreditnog rejtinga. Dakle, nama kreditni rejting nije narastao zato što su državne financije stabilne. Ne, dapače, one su u gorem stanju nego što su bile prije godinu dana. Kreditni rejting je rastao zato što smo jednostavno ulazimo u euro i samim time se smanjuje potencijalni sistemski rizik. To je ono što je ključno naglasiti, jer sve ostalo je farbanje javnosti i prodavanje magle. Europa je, nažalost, pred vratima ozbiljne recesije. To pokazuju sve analize, o tome se govori, špekulira. I to je nešto na što mi u Hrvatskoj, koja je tek 0,3% BDP-a europskog, jednostavno ne možemo utjecati. Ali možemo utjecati kako će živjeti naši ljudi i kako ćemo urediti stvar u našoj zemlji. Dakle, inflacija je potencijalni rizik eurozone, ali i cijele Europske unije. I ja kad sam prošle godine govorio o potrebi zamrzavanja cijena, govorio sam iz tog razloga zato jer je to tad bilo nešto što je moguće bilo odmah napraviti da se ta potrošačka košarica zadrži na razini da ove godine ona ne eskalira do 20% poskupljenja. Tad je vlada na to odmahivala rukom, rekla je to je nemoguće napraviti, intervenira se u tržište, smanjit ćemo poreze. Sad se pokazalo, što je i sama gospođa Perić priznala, da je riječ o nečemu što nije proizvelo efekt i da je riječ o tome da u Hrvatskoj, nažalost, što se tiče potrošačke košarice, imamo efekt veće potrošnje koja inducira veću inflaciju. I koliko god da mi pozdravljamo i energetski dodatak umirovljenicima, koja je kratkoročna mjera, ta kratkoročna mjera jednostavno ima takav efekt da povećava potrošnju kućanstava, a to generira veću inflaciju i na taj način smo mi zapravo opet u začaranom krugu. Dakle, država više troši s osnovu zaduženja, država više troši s osnove većeg poreza na dobit i većeg poreza na dodanu vrijednost, upumpava novac u sustav i mi kao efekt posljedično imamo inflaciju. E sad, jedini efekt da se što blaže i što bezbolnije izađe iz ove situacije je jačanje gospodarske aktivnosti. I tu smo propustili tri ključne šanse. Prva je nedovoljna apsorpcija europskih fondova. To pokazuje i 5,5 milijardi manje europskih fondova u ovoj godini. Dakle, u fulu. Druga je obnova Hrvatske od potresa na Baniji i u Zagrebu. Dakle, Hrvatska je mogla postati veliko gradilište. Nažalost, ministar Paladina je nestao, čovjeka nema,
predsjednik vlade govori o obnovi već 2 godine, nisu u stanju obnoviti ni jedan crijep na Baniji i to je efekt koji se ne može nadoknaditi. I treća je kreditiranje i jamstvo države sa strane HAMAG-a, odnosno HABOR-a i HAMAG-a, šefica, ja se ispričavam, šefica HAMAG-a znamo di je, ali šefica HABOR-a je još tamo, oni podijele godišnje 3000 jamstava, može, to je manje nego što jedna poslovnica banke izda kredita. Tjedno. Hvala vam lijepa. Isteklo mi vrijeme. Ajde, molim vas, držite.